Od 15. pa sve do 20. lipnja hrvatski likovni umjetnici stvarali su svoja djela pod vedrim zadarskim nebom. Zahvaljujući suradnji članova Zadrug Arta i Hrvatskog društva likovnih umjetnika Zadar, organizirana je likovna kolonija koja je okupila slikare iz cijele Hrvatske. Ovaj rad na otvorenom je meni bio izazov izabrati baš ovakvu grupu ljudi koja riskira raditi javno. Znači da ti neko smeta, da ti padaju borove iglice, da je tamo buka, da je ovo ono. I mislim da sam složila sjajnu ekipu. Pet je autora. Idemo redom. Osijek, Koprivnica, ono jako autoput. Osijek, Koprivnica, Zagreb. Split, odnosno Kaštela. Da, Kaštela, ne znam koji je Kaštel, ima i puno. Iz Njemačke, frajer. Koji sad nije trenutno tu, ali će doći malo kasnije. I plus iz HDLU-a 5. Na ovaj način brojni Zadrani na ulici mogli su se direktno upoznati s likovnim stvaralaštvom. Čovjeka veseli vidjeti ovoliko ljudi na ovakvom jednom događaju, u ovakvom jednom stilu. A najviše od svega vrijedi vidjeti ovoliku populaciju mlade ljudi, od djece do one generacije koje je prvo mjesto ovdje, a bome i one starije. Likovna kolonija organizirana je u sklopu programa Zadrug Art, zajedno za drugačiji grad, kako bi se i ovaj oblik umjetnosti približio što široj populaciji.